Grad Zagreb je, bez obzira na najveći prirez u zemlji, najzaduženiji grad u Hrvatskoj. I to treba promijeniti. Treba promijeniti to da ljudi sukladno novcu koji uplaćuju u gradski proračun dobe kvalitetniju uslugu, da se poveća kvaliteta života u gradu. Grad Zagreb je trenutno bombonjera iz koje se časte mnogi, prijatelji, kumovi, brojni koalicijski partneri, i to treba prestati. Pušiti na otpadu. Ja sam ga oporabio, dakle uz nešto novca, jako puno volje, napravili smo pokretni ured. Od bivše hitne pomoći pretvorili smo nešto što će sada služiti građanima grada Zagreba. Do sada sam dolazio k njima, posjećivao ih na njihove pozive, sve od Podsuseda pa do Sesveta, sve od Podsljemena pa do Novog Zagreba i do Brezovica. A sada ću dolaziti s kombijem. I ovo će biti kombi u kojem ću donositi rješenja. Rješenja za ključne gradske probleme. Na svojoj stranici, koja je danas puštena također u promet, može se vidjeti moja vizija grada Zagreba. A uskoro ću u sljedećim danima, u sljedećim tjednima predstavljati tim s kojim ću izlaziti na izbore i predstavit ću konkretna rješenja za ključne gradske probleme. Hvala.